Manastir Arhanđela Gavrila u Popovom polju izuzetan je duhovni i veličanstven neimarski poduhvat u istočnom dijelu Brčkog distrikta. Svetinja Srpske pravoslavne crkve, koja će prema viziji njenih dostojanstvenika kroz vijekove koji dolaze biti svetionik pravoslavne vjere i kulture ovog kraja. Ovo je manastir u izgradnji. Blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Hrizostoma započela je izgradnja ovoga hrama 2016. godine i evo ovo što vidite iza ovdje u ovim kadrovima jeste naša buduća, ako Bog da, svetinja kako ovoga kraja Brčkog distrikta, jer će biti i jedini pravoslavni manastir na području opštine Brčkog distrikta i otprilike to je jedina opština koja još uvijek, gdje tamo većinski pravoslavni narod živi, a da još uvijek nema svoj manastir. Tako da je zaista veliko zadovoljstvo, velika čast i velika duhovna radost za sav vjerni narod ovoga kraja, da će sigurno u narednim vremenima i vjerujem stotinama godina ispred nas, budućim generacijama, ostati ovo veliko blago i bogatstvo koje se ovdje nalazi. Trenutno smo na pola puta, kaže otac Kristijan Đokić. Osveštanje svetinje planirano je za 2 godine, kaže. Podršku i blagoslov imamo cijelo vrijeme od našeg episkopa Zvorničko-Tuzlanskog, gospodina Fotija, koji nas podržava i pruža zaista pomoć, i kako eparhija sama financijski daje podršku, tako naravno i svojim savjetima i blagoslovom. I evo, upravo će nam u ovim danima, kada će manastir proslaviti svoju krsnu slavu Svetog Arhangela Gavrila 26. jula, posjetiti će manastir naš vladika Fotije. Protonamjesnik Kristijan Đokić poziva vjerujući narod da u što većem broju prisustvuju u obilježavanju krsne slave manastira Arhanđela Gavrila u Popovom polju utorak popodne 26. jula. Sve vas pozivam da uz Božji blagoslov dođete i prisustvujete ovom nesvakidašnjem slavlju, poruka je pravoslavnom vjerujućem narodu sveštenika Srpske pravoslavne crkve Kristijana Đokića. Uveče u 17 časova počinje ta duhovna proslava. Naš vladika Fotije će doći oko 18 časova, kada će sa vjernim narodom obaviti trokratni ophod oko Svetoga hrama, prerazeti slavski kolač, a potom će ovdje uslijediti i duhovno-kulturna akademija, koja već evo postaje tradicionalna, jer i prošle godine za krsnu slavu smo također imali akademiju. Nakon toga, naravno, ono što slijedi je i narodno veselje uz trpezu ljubavi i posluženje koje će biti pripremljeno za sve prisutne. Izgradnja manastira u Popovom polju podržana je i sredstvima dobrotvora, stoga i ovoga puta nije izostala zahvalnost svima onima koji su dali doprinos nastanku ove svetinje.